Spremaju se zamjene, prvo će napustiti Travnjak Vidović. Bernauer uspjeva sačuvati loptu pred zahuktalim riječkim napadom. Baturina, udvojen Martin Baturina, lopta je za Dinamo sa strane. Ogivara za Petkovića, uspio je Petković za 1-1. Drugi puta ove sezone Petković zabija Rijeci, zabio je u šestom kolu kada su na svojim. 13-2 što se udaraca tiče, Mišić 58, Petković 75, a ovdje Ogivara napravio prekršaj. Gledamo još jednom, završio je Pašalić na Travnjaku, a sada idu brojne zamjene kod Rijeke. Smolčićeva glava donijela je Rijeci finale kupa protiv Lokomotive, ali sada nije protiv Dinama donijela novo vodstvo. No evo Dinama, evo Baturine, zastavice dole, Ogivara! Ogivara, pogorak ne vrijedi, označeno je zaleđe, kakva sekvenca na Rujevici! Ovo se neće pretjerano dugo ni provjeravati, više nego očigledno. Nakon kornera duža akcija, vratnica Smolčića i onda taj poništeni pogodak Ogivare. To se sve dogodilo u vrlo, vrlo kratkom periodu. Mitrović uzeo loptu glavom, Mirko Marić ruši ga Ogivara. I odmah Ogivara sugerira prema pomoćnom sucu da nije bilo prekršaja, međutim prekršaj je označen, slobodni udarac za Rijeku. Što se tiče udaraca na utakmici, zaista nestvarna statistika u korist Rijeke, ali 4-1 što se tiče udaraca u okvir gola, ukupni rezultat 1-1. A evo sada lopte prema Arberu, Hođi, Hođa ide na lijevu, Hođa 2-1! 89. minuta, Dinamo dolazi do preokreta na Rujevici, Arber Hođa! Kakav pogodak s Dinamove klupe za preokret! Duga lopta naprijed, okliznuo se tu Smolčić, Hođa. Ogivara. Ogivara izbačen izvan granice igrališta Rijeka. Demi, Hođa sada krade vrijeme. Možda i posljednji napad Rijeke na utakmici. Otišao je i Radeljić naprijed. Ide lopta izvan granica igrališta, aut je za Rijeku. Igrači Dinama slave sa svojim navijačima teško izborenu pobjedu. Osijek do kraja sezone, ostalo je 9 bodova u igri.